Pa čovjek ima neke zahtjeve ili što? Razgovaramo, nema nikakvih. A kada ti samobojstvo? Prijeti samobojstvom? Nećemo. Konflikt, klasički konflikt. Razgovaramo s njim, tako da... Aha. Vidjet ću. Niko nije ugrožen osim njega. Osim njega niko nije ugrožen. Oprostite, vi ste ispričavam se. Znači, Načelnik policijske uprave, hvala. Hvala lijepo. Niko nije ugrožen i vjerujem da će tako i ostati. Okej, hvala.